Prvi put Nexe na Final Four, prvi put so Nexe i ti na Final Four. Evo tvoj prvi pečatoci od Brest i jedan od prevara od Zagreb. Pa da, evo, kako meni prvi put na Final Fouru, tako i Nexeu i mislim da je to jedna nagrada za ovu sezonu koja je stvarno najbolja u povijesti kluba. Mi smo tu došli, znači, kao drugi hrvatski predstavnik i natjecat ćemo se sa velikim europskim imenima kao što su Meško, Brest, Vardar i Zagreb i mislim da mi možemo puno naučiti iz tih utakmica, da ćemo sve od sebe, da igramo što bolje, vidit ćemo kakav će rezultat biti na kraju. I mislim da je najvažnije da svi ostanemo na kraju nakon ovog završnog turnira zdravi i da se niko ne ozlijedi, a sve ostalo je bonus. Veruješ li дека Nexe ќе го достигне овој квалитет кога замена од Металург? Pa ja sam, kad sam trebao preći iz Metalurga u Nexe, baš zbog ovih stvari što se rade oko kluba i u klubu sam i došao u Nexe. Nekima ljudima to je bila iznenađujuća činjenica da ću ja ići u Nexe Našice, ali ja znam da sam odabrao dobro, da je ovo jedan stvarno lijepi projekt, da radimo i napredujemo iz dana u dan i evo, rezultati ove sezone koje Nexe ima iza sebe to i pokazuju. Igramo sa svim europskim klubovima velikim, ravnopravno, pokazali smo da možemo svakoga pobijediti i mislim da možemo samo napredovati iz dana u dan. Zagreb еднаш изгуби од Nexe, меѓутоа сега има нов тренер. Дали има и нови сили за победа? Pa Zagreb je apsolutno favorit ovoga, tu nema se što reći, oni su klub koji igra u godinama u najvišem i najelitnijem europskom natjecanju Ligi prvaka. Evo i ove godine su prošli elitnu skupinu, prošli su dalje, igrali su s Vardarom, što znamo kakva su dva kluba. Imaju novog trenera, igraju brz, moderan europski rukomet sa jakom obranom. Mi ćemo pokušati, daćemo sve od sebe da im pariramo i onda ćemo vidjeti. Kada se gledate kako tim na ovoj Final Four? Pa, kako što rekoh, neću reći najneiskusniji u stvari tim smo ovdje, stvarno prvi puta smo ovdje, mi ćemo biti, ja mislim, malo pod impresijom od svega toga, od jednog takvog velikog natjecanja i rekli smo si da nam je to nagrada za cijelu sezonu kako smo igrali i da samo trebamo uživati u utakmicama i dati sve od sebe, a tada kad mi uživamo i kad nam je stvarno lijepo, kad smo opušteni, tada igramo i najbolji rukomet.